HSLS grada Bjelovara oglasio se priopćenjem za javnost u kojem od gradonačelnika Antuna Korušeca traže smjenu direktora gradskog poduzeća za upravljanje sportskim objektima, jer je tvrde obmanuo gradske vijećnike. Sve je krenulo, podsjećaju, od anonimne predstavke na osnovu koje su na nedavnoj sjednici gradskog vijeća i postavili pitanje o stanju u tom gradskom poduzeću. Po gradskim kularima se priča da se 3 mjeseca nisu isplatile plaće u navedenom gradskom poduzeću, da su teško narušeni odnosi između upravitelja, to jest osobe koja vodi gradsko poduzeće. Ne znam otkud ideja da plaća kasni 3 mjeseca. Mi kasnimo s plaćom, ali za 8. mjesec, s obzirom da je takav način rad u poduzeću, da je preko ljeta, naravno nema ni treninga, ni škole. Negdje se otprilike 15., 11., 1., 12. ta dinamika uskladi i otprilike tu sve te probleme riješimo. Izgleda da su problemi puno veći no što direktor tog gradskog poduzeća prikazuje. Smatraju u HSLS-u, potkrepljujući svoje tvrdnje činjenicom da djelatnici nisu dobili plaću još od svibnja. To je razlog što od gradonačelnika Antuna Korušeca traže da se i sam uvjeri u poslovanje poduzeća, te na vrijeme spriječi moguće negativne posljedice. U protivnom, kažu, i to bi gradsko poduzeće zbog zabijanja glave u pijesak i političkih natezanja moglo doživjeti sudbinu Elektrometala, upozoravaju HSLS-ovci.